Vinkovački prvoligaš proživio je turbulentan tjedan u kojem je ostao bez predsjednika Tome Bobeka, kojega je pak na toj dužnosti zamijenio Josip Kuterovac. Tehniciralo se još nekim kadrovskim promjenama, međutim ostalo je samo na tom novitetu. Ne samo ovih dana, nego je ovdje već duže vrijeme su turbulencije. Sigurno da to jednostavno utječe na sve. Nije lako po takvim stvarima ni trenirati ni igrati, ali evo igrači koliko toliko pokušavaju sve to nekako staviti sa strane i koncentrirali se maksimalno na trening i na utakmice. U dosadašnje dvije proljetne nebesko-plavi su ostali bez ičega. Na vinkovačkoj premijeri su, podsjetimo, izgubili od Hajduka 0-5, potom i od Slavena Belupa u Koprivnici 0-2. Slijedi Rudeš, sutrašnju utakmicu, koja je početak zakazan u 15 sati, neki su skloni nazvati kvalifikacijskom, a neki drugi skloni i naglašenoj dramaturgiji, čak i povijesno. Pa puno je ovdje takvih utakmica, ali sigurno da ova utakmica gdje igraš sa izravnim konkurentom se može svrstati u te jako značajne utakmice. Mislim da s te strane ne treba opet dodatno opterećivati i stavati teret na leđa igračima, ali pričali smo, svjesni smo situacije, svjesni smo koliko nam znači ova utakmica i evo, ja se nadam i vjerujem da ćemo uspjeti u nedjelju ostvariti ono što priželjkujemo, a to je da uzmemo 3 boda. Koja u komadu na Cibalin konto nisu sjela u prethodne 4 utakmice, u sve 4 Bartolovićeva momčad je izgubila. Rudeš je taj vinkovački slobodni pad znao iskoristiti. S 4 povezana boda u 2 utakmice nastavka prvenstva primaknuo se nebesko-plavima na samo bod za ostatka. Prvi dio sezone sam ja govorio da njih praktički niko nije razvalio, niko ih nije nadigrao. Imali jako dobrih utakmica, jako kvalitetno su ušli u prvenstvo. Gledao sam ih sa Lokomotivom i sa Interom i sigurno da nas ne čeka lagana utakmica. Ali evo, nadam se da će nama se vrati, da ćemo mi uspjeti biti ti koji će se na kraju veseliti i da ćemo ove neke prilike koje stvaramo i protiv Hajduka i protiv Belupa da ćemo uspjeti poentirati. Za kraj još jednom podsjećamo, sutrašnja utakmica Cibalija-Rudeš počinje u 15 sati.